Novi naslovi nas spremno čekaju. Tako je, ja vas lijepo pozdravljam. Ponovno smo dobili jednu impozantnu brojku novih knjiga i naprosto zapravo toliko novih naslova. Ja sam vam željela predstaviti što više, da vas što više pozovem da dođete, bilo da ste već naši redovni članovi ili ćete to tek postati, i da pronađete na našim policama nešto zanimljivo baš za vas. Pa krenimo redom. Sara Bladel, Djevojka pod stablom, našim redovnim čitateljima jako dobro poznata spisateljica švedskih krimića, vrlo napeto, u igri su tri djevojke koje se na prvi mah čine apsolutno nemaju nikakve veze zajedničke, no međutim, kad se samo malo bolje zaviri, vidi se da su one zajedno odrastale i da su zajedno išle u školu. Što i kako je bilo? Tko je nestao? Zašto je poginio? Tko je tu zapravo imao svoje prste? Pronađite na stranicama ove knjige. Još jedan krimić na površini. Riječ je o knjizi gdje se dvije djevojke istih godina, ali različitog životnog statusa, susreću u jednoj situaciji koja je zapravo izgledala jako idilično, a zapravo je riječ o velikoj tragediji za obje. Što njih to veže, zagrebite malo po površini pa ćete vidjeti. A sada počinjemo na kraju. Tinejdžer se vraća u mjesto, odnosno čovjek se vraća u mjesto gdje je kao tinejdžer počinio krivično djelo, ubojstvo. Nakon odslužene zatvorske kazne, sa nekakvom željom i nadom da nastavi gdje je u tom trenutku život stao, no nije to baš tako. Nije moguće kako je on zamislio, nisu ga svi spremni dočekati jednake volje. Tu je prvenstveno sestra čovjeka koji je ubijen, njezina kći koja štiti svoju majku, i zapravo ponovno puno napetih, zanimljivih situacija, pa slobodno potražite i ovu knjigu. Sanatori je engleski roman koji je zapravo vrlo specifičan po tome jer je nekada u visokim planinama postao jedan sanatorij za umobolne ljude. No međutim, jedan uspješni mladi poduzetnik ga je pretvorio u hotel i ondje brat glavne protagonistice slavi svoje zaruke. I ona nevoljko zapravo definitivno ne može odbiti odlazak na takvu svečanost, ali sljedeće jutro zaručnica je nestala. Ona nije jedina. Tko i što, potražite u knjizi. Nesretna obitelj. Nisu sve obitelji onakve kakve nam se odnapred i izdaleka čine, ili ako ih samo površno poznajemo, pa je zapravo ovdje možda najviše naglasak stavljen na dvoje djece koji su odrastali i živjeli u naizgled jednoj prekrasnoj, savršenoj obitelji, a zapravo u pozadini je definitivno bio otac koji je nasilan i majka koja ih je zanemarivala. Prema tome, jedan od novih naslova književnice La Pena potražite na policama. Zadnja kuća u nepotrebnoj ulici, kombinacija trilera i horora. U njoj otac, njegova kći i njihova mačka žive u jednoj prekrasnoj ulici i sve je divno i idilično dok u njihovo susjedstvo ne dolazi i ne useljava se jedna žena koja je zapravo iz neke nepotrebne ulice na kraju grada, koja skriva svoje tajne, a tajne se nalaze u knjizi. Da ne bismo bili skroz mračni, evo na drugom kraju svijeta, jedan ljubić koji prati jedan par koji zapravo je sretan, koji ima svoje životne ciljeve,
on je ostao bez posla, a ona je dobila novi posao u Australiji, te zajedno kreću u avanturu života u nešto prekrasno, smiješno, zaljubljeno, veselo i nešto što ćete pročitati u dahu. Vučja sreća, knjiga o tome kako na osami i u miru i tišini pronaći i spoznati sebe, na koji način onaj koji bježi od sadašnjosti u toj osami može pronaći mir, jednako kao i oni koji zapravo su se povukli pronaći sami sebe. Roman se zove Vučja sreća, jer vukovi su, ako niste znali, jedini pripadnici životinjske vrste koji drže do svoje obitelji, odnosno do svojega čopora, pa otuda i ovaj naslov. Palač od papira. Jedna simpatična priča jedne 50-godišnjakinje koja svako ljeto odlazi u svoju palaču od papira, gdje se odmara, gdje uživa, gdje pune baterije, gdje zapravo odmara čak i od svoje prekrasne obitelji, no ovaj puta se u palači od papira pojavio njezin prijatelj, dugogodišnji prijatelj, i da li sada treba iskusiti, da li je to nešto više od prijateljstva ili ostati vjeran i siguran u onome što imamo, palač od papira će vam prenijeti. Pariška knjižnica je knjiga koju vam moram predstaviti iz razloga što govori o tome koliko u svim situacijama u kojima se nalazimo, bile one teške, vesele, ratne, pogubne, zapravo u književnosti i u literaturi sa sigurnošću uvijek možete naći utjehu. Prema tome, Pariška knjižnica možda će biti samo jedan od poticaja da ponovno počnete čitati. I da ne bih bila nedosljedna sebi, ja uvijek moram imati i domaću knjigu za predstaviti. U pitanju je knjiga Đurđice Kesak Ursić, Par savjeta za udaju do 40. To je osječka liječnica, odnosno Zagrepčanka rodom, ali životom i poslom vezana za Osijek. Na vrlo simpatičan, duhovit i prihvatljiv način priča jednu ljubavnu priču o tome kako stvarno zapravo nikad ne znamo gdje nas prava sreća i prava ljubav čeka. A kako je sad uskoro i toplije vrijeme i ljeto i praznici pred nama, želim svim odraslima predstaviti knjigu za djecu, Atlas gradova, koji nas vodi na put oko svijeta kroz 20 metropola. Pa evo, barem na ovaj način, sa svojom djecom proputujte svijet, zapravo istražujući čarolije knjige.